Posušje je pak svoju stoljetnu bezvodnost riješilo stvaranjem umjetne akumulacije u Tribistovu, pa ovaj akvatorij u Kamenjaru ne samo da osigurava slavine domaćinstvima u svim općinskim naseljima, već navodnjavanjem pospješuje dugo zanemarenu poljoprivrednu proizvodnju. Zahvaljujući vodoopskrbi, ovaj gradić više nije samo puko putničko prolazište, već i mjesto gotovo obveznog predaha prije ciljanog dolaska namjernika u prirodne rijetkosti Bujdinja. Bujdinje je i iznimne zimsko-ljetno turističke potencijale Risovca kao i cijele Čvrsnice otkrio je ratni put spasa, kojim su prolazili prognanici i snadbjevački konvoji za srednju Bosnu, a oazno mjesto ovog planinskog bisera je masna luka, za čije oplemenjivanje je najzaslužniji fra Petar Krasić. Ljubav prema prirodi i nesebično zalaganje ovog Franjevca rezultiralo je tiskanjem 2 kapitalna izdanja o autohtonim biljkama Bujdinja, čime je na pravi način odato priznanje za strpljiv i temeljit istraživački rad Čedomila Šilića, najboljeg poznavatelja flore ovoga kraja. Bujdinje i Čvrsnica danas su pravi park prirode, urešen raritetnim nekropolama, stečaka, spomenika, ostataka autohtone arhitekture, stočarskih nastambi i svega onog izvornog, za čim današnji čovjek teži u svom slobodnom vremenu i bijegu od urbanih zagađenja. Neosporno je kulturno-graditeljsko-vjerski pa i povijesni simbol Širokoga Brijega, crkva i Franjevački samostan, čija 2 zvonika na sebe refleksno skreću poglede sa svih dolazišta u grad, koji ima svoju urbanu prepoznatljivost u modernim arhitektonskim konturama i razvijenom gospodarstvu. Umjetnička galerija je popunjena djelima enciklopedijske vrijednosti, a iz ove kulturne institucije potekla je i ideja o otvaranju likovne akademije, visokoškolske ustanove edukativno-odgojnog digniteta, koja je već odškolala nekoliko generacija kipara, slikara, grafičara, ne samo iz Hercegovine, već i iz Bosne i iz Hrvatske. Za utemeljenje i djelovanje ovog uglednog likovno-umjetničkog središta, kao i za otvorenje likovne akademije, velike zasluge pripadaju njenim utemeljiteljima, fra Vendalinu Karačiću i fra Jozi Pejiću. Hercegovina ima i svoju naivu, oličenu u ovim figurama pokojne babe Penavuše, čija djela krase mnoge svjetske galerije i privatne kolekcije. Samouka kiparica svojim prepoznatljivim pristupom u oblikovanju i kolorističkoj finaliziji skulptura oduševila je mnoge akademske kolege, a i likovne kritičare i povjesničare umjetnosti, pa su njeno stvaralaštvo valorizirali uvrštavanjem u enciklopedijske evidencije i druge likovne dokumente svjetskoga značaja. A najveća zapadnohercegovačka umjetnička izložba na Otvorenom, čija se postavka već stoljećima ne mijenja i uvijek je živa radoznalost i konzumetska potraga ljubitelja starina, brojni kameni spavači rasuti po gorama i dolovima. Srednjovjekovni nadgrobni spomenici danas su najbrojnije kamenoklesarsko blago na Otvorenom u Hercegovini i prilično se vodi briga o ovim nadgrobnim biljezima davno umrlih prethodnika, kao ovdje, na Lipovcima, gdje je pronađena čuvena kočerinska ploča, danas kao replika postavljena uz grob znamenitog mještanina Vignja Miloševića. Arheološkom konzervacijom i ranokršćanska bazilika u Mokrom svrstana je u spomeničku riznicu Širokoga Brijega. Poslijeratno gospodarsko uzdizanje u Širokom Brijegu je stvorilo uvjete za sve druge nadgradnje u oblasti kulture, športa i, dakako, turizma. Široki Brijeg sa svojim duhovnim centrom, zavodom Sveta obitelj, kroz koji svakodnevno prolazi rijeka posjetitelja sa svih strana svijeta, najvjernije dokazuje kako se i manja mjesta mogu uključiti u svjetske turističke tijekove. Vjersko-turistička afirmiranost nekako je u sjenci drugih naprednih poduhvata u brzom razvojnom tempu Širokoga Brijega, mada i turizam sve više uzima korak sa svim drugim segmentima koji doprinose materijalnom bogatstvu i životnom standardu općine. Osobito se ističu pojedinačne inicijative u komponiranju vlastite turističke ponude, kao što imamo jedan cijeli ugostiteljsko-turistički kompleks na samom Brijegu sa svojim rekreativno-športskim sadržajima, bazenima, teniskim terenima, saunama, stazama i šetnicama.
To je primjer najkorisnijeg ulaganja i iskorištenja nekad potpuno zapostavljenog obiteljskog posjeda. Hercegovina sva, osobito županija Zapadnohercegovačka, došla je na zelenu granu svog sveopćeg napretka. Migracijski smiraj i okretanje vlastitim resursima postali su najizglednija i ujedno najzdravija radna perspektiva. Već dobro konsolidiranoj ekonomiji sve se više pridružuje profitno iskorištenje ovih neobičnih prirodnih fenomena na najzdraviji način i bez ekoloških prekršaja, kao najvećega grijeha prema svom životnom okružju. A u današnjoj trci za dobit teško je spojiti ekološku disciplinu i profitne namjere. U ovoj županiji taj sinkronitet se uspješno uspostavlja i turistička privreda može uskoro proglasiti legalitet vrlo konkurentnog privređivačkog subjekta županije Zapadnohercegovačke.